Samo želim provjeriti stanje na računu, rekao je muškarac mirnim, gotovo nezainteresiranim glasom dok je stajao pred pultom jedne poslovnice u središtu Zagreba. Bio je odjeven skromno, iznošena jakna, jednostavne traperice, cipele koje su vidjele previše kiša. Red iza njega bio je dug, a zrak u banci gust od nestrpljenja i tihog nerviranja. S druge strane pulta mlada službenica je zastala. Prije nego što je odgovorila, pogled joj je na trenutak pobjegao udesno, prema muškarcu u savršeno krojenom odjelu koji je stajao nekoliko koraka dalje. Skupi sat, samouvjeren stav, blagi osmijeh koji je govorio da je navikao da ga ljudi slušaju. Bio je poznat u gradu, milijunaš, investitor. Čovjek čije se ime često spominjalo u poslovnim krugovima. Kad je čuo rečenicu, nasmijao se, ne glasno, ali dovoljno da se nekoliko ljudi okrene. Stanje na računu, ponovio je poluglasno, s dozom podsmijeha. Danas svatko misli da ima što provjeravati. Nekoliko ljudi u redu nervozno se nasmijalo. Netko je zakolutao očima. Muškarac u skromnoj jakni nije reagirao. Samo je mirno gledao u ekran ispred sebe dok je službenica unosila podatke. Tipkanje je trajalo duže nego inače, predugo. Osmijeh s lica milijunaša polako je nestajao kad je primijetio promjenu u njezinu držanju. Leđa su joj se ispravila. Ruka joj je lagano zadrhtala na mišu. Pogled se vratio na zaslon, pa opet na čovjeka ispred nje. Gospodine, izgovorila je tiho, gotovo šaptom. U banci je zavladala neugodna tišina. Milijunaš je napravio korak bliže, znatiželjan. U tom trenutku službenica je okrenula zaslon prema sebi još jednom, kao da želi biti sigurna da vidi ispravno. Brojke na ekranu nisu imale smisla i upravo tada, prvi put u životu, milijunaš je osjetio kako mu se smijeh zaledio u grlu. Grad je tog jutra funkcionirao kao i uvijek. Tramvaji su škrgutali tračnicama, ljudi su žurili prema uredima, kafići su bili puni tihih razgovora i zvuka šalica. Zagreb nije znao da će se tog dana u jednoj sasvim običnoj banci srušiti nečija slika stvarnosti. Priče o novcu uvijek su imale posebnu težinu. U ovom gradu znalo se tko ima, a tko nema. Znalo se tko ulazi na glavna vrata, a tko stoji u redu i čeka. Milijunaš iz banke bio je simbol uspjeha. Čovjek koji je izgradio carstvo, koji je navikao da mu se dive, ali i da ga se pomalo boje. Njegov pogled na svijet bio je jednostavan. Vrijednost čovjeka mjeri se brojem na računu. S druge strane, muškarac u skromnoj jakni bio je netko koga većina ljudi ne bi ni primijetila. Jedan od onih koji prolaze gradom tiho, bez potrebe da ostave trag. Njegov život nije bio ispunjen naslovima u novinama, niti pohvalama na poslovnim skupovima. Bio je to život strpljenja, izbora donesenih daleko od reflektora i odluka koje su imale cijenu, ali ne onu koju ljudi obično vide. Ono što nitko u banci nije znao jest da se njihovi putevi nisu slučajno susreli. Iza tog susreta krila se prošlost puna prešućenih istina, poslovnih odluka koje su nekome donijele slavu, a drugome teret. Postojala je neravnoteža koja je godinama čekala da bude ispravljena. Ova priča nije o novcu. Novac je samo okidač. Ovo je priča o ponosu, predrasudama i o tome koliko malo ljudi zaista razumije što stoji iza tuđe tišine. U 4 poglavlja razotkrit će se događaji koji će pokazati kako se moć može okrenuti u jednom trenutku i kako istina, kad se pojavi na zaslonu, više ne može biti ignorirana. Službenica je još jednom pogledala u ekran, pa u muškarca ispred sebe, zatim ponovno u ekran. U njezinoj glavi sve je zvučalo pogrešno. Brojke, oznake, status računa. Sustav nije griješio, ali ono što je vidjela nije se uklapalo u sliku čovjeka koji je stajao pred njom. Molim vas osobnu iskaznicu još jednom,
rekla je, pokušavajući zadržati profesionalan ton. Muškarac ju je mirno izvadio iz novčanika i položio na pult. Ruka mu je bila čvrsta, bez nervoze, kao da je ovo za njega bila tek formalnost. Miljunaš iza njih, Ivan Kovačević, nestrpljivo je uzdahnuo. Pogledao je na sat, zatim prema redu, pa ponovno prema dvojcu ispred sebe. Oprostite, ali ja imam sastanak, rekao je glasno. Ne bih volio da gubimo vrijeme zbog provjere stanja. Muškarac se tada prvi put okrenuo prema njemu. Pogled mu je bio smiren, gotovo blag. Neće dugo, odgovorio je kratko. Ta jednostavna rečenica, izgovorena bez imalo obrane ili isprike, iznervirala je Ivana više nego što je htio priznati. Bio je naviknut da ljudi uzmiču, da se opravdavaju, da osjećaju nelagodu u njegovoj blizini. Službenica je progutala knedlu. Gospodine, vaš račun je aktivan već 23 godine. Većina sredstava nije bila dirana. Znam, odgovorio je muškarac. Zato sam i došao. Ivan je podigao obrve. Nije bila dirana? Ponovio je sarkastično. Pa što onda provjerava? Službenica se ukočila. Nije znala smije li odgovoriti. Pogledala je muškarca, kao da traži dopuštenje. On je lagano kimnuo. Ukupno stanje, rekla je tiho, premašuje iznose koje naša poslovnica uobičajeno vidi. U banci se začulo tiho šuštanje. Netko je spustio mobitel. Netko drugi se nagnuo naprijed. Ivan se nasmijao. Kratko, nevjerujuće. Molim vas, rekao je. Govorimo o kakvim iznosima? Službenica je udahnula i okrenula ekran prema sebi, ali dovoljno da se odraz vidi na staklu iza pulta. Ivanov pogled je pao na brojke. Prvo je pomislio da nešto ne čita dobro. Zatim da je riječ o internom kodu. Zatim je osjetio kako mu se želudac steže. To nije bio iznos koji se komentira naglas. To nije bio iznos kojim se ljudi hvale. To je bio iznos koji mijenja odnose, moć, povijest. Ovo nije moguće, promrmljao je. Muškarac u jakni ostao je miran. Moguće je, rekao je. Samo rijetki čekaju dovoljno dugo. Ivan je tada shvatio da ne zna ništa o čovjeku kojem se prije nekoliko minuta smijao. I da taj čovjek možda zna puno više o njemu nego što bi mu bilo ugodno. Tišina u banci postala je teška, gotovo fizička. Ivan Kovačević više se nije smijao. Stajao je ukočeno, s pogledom prikovanim za staklenu pregradu, kao da će mu brojke same objasniti ono što njegov razum još nije mogao prihvatiti. U njegovom svijetu hijerarhija je bila jasna. On je bio na vrhu. Uvijek. Ovo mora biti neka greška, rekao je napokon, pokušavajući vratiti kontrolu u glas. Sustavi znaju pogriješiti. Službenica je odmah odmahnula glavom. Ne, gospodine, provjerila sam 3 puta, račun je besprijekorno vođen. Sredstva su raspoređena, ulaganja dugoročna, bez rizika. Netko je to radio vrlo promišljeno. Muškarac u jakni lagano se naslonio na pult. Nisam volio žuriti, rekao je. Novac ne voli paniku. Ivan ga je pogledao oštrije. Tko ste vi zapravo? Upitao je. Nitko s tolikim sredstvima ne dolazi ovako odjeven, ne u ovu poslovnicu. Muškarac se blago nasmiješio. Vi vjerujete u vanjštinu, ja sam vjerovao u vrijeme. Te riječi pogodile su Ivana jače nego što je očekivao. Vrijeme je za njega uvijek bilo resurs koji se kupuje. Rokovi, sastanci, investicije, nikada strpljenje. Moje ime je Marko Horvat, nastavio je muškarac. Prije 23 godine u istoj ovoj banci sjedio sam s jednim mladim, ambicioznim savjetnikom. Imao je velike planove i malo obzira prema drugima. Ivan je osjetio neugodan trnac niz kralježnicu. To ništa ne znači, rekao je brzo. Ja sam surađivao s mnogo ljudi. Znam, odgovorio je Marko. Neki su izgubili sve, neki su se povukli, a neki su naučili.
Službenica je osjećala da prisustvuje nečemu što nije dio njezina opisa posla. Pogledavala je prema vratima, ali nitko nije izlazio. Svi su slušali. Vi ste tada nudili priliku, nastavio je Marko. Rekli ste da je rizik nužan, da tko ne uloži sve ne zaslužuje ništa. Ivan je stisnuo čeljust. Sjećanja su se počela slagati. Mladi čovjek, mali iznos, prezirno odbijanje kad je kasnije tražio savjet. Uložio sam sve, rekao je Marko. Ali ne, kako ste vi mislili. Uložio sam u ono što traje, bez pompe, bez aplauza. Ivan je osjetio kako mu se dlanovi znoje. Što vi želite? Upitao je tiše. Marko ga je pogledao ravno u oči. Ništa danas, rekao je. Samo sam htio vidjeti hoće li se nešto promijeniti. I čini se da hoće. Ivan je tada shvatio da se ne nalazi pred klijentom. Nalazio se pred ogledalom vlastite prošlosti. I prvi put nakon mnogo godina nije mu se svidjelo ono što vidi. Ivan je izašao iz reda kao da ga je netko gurnuo. Nije više imao sastanak, nije više imao vrijeme. Imao je samo osjećaj da mu se tlo pod nogama pomiče, a da se cijela poslovnica pretvorila u pozornicu na kojoj je prvi put u životu ispao smiješan. Pokušao je udahnuti duboko, ali zrak mu je ostajao plitko u prsima. Možemo li razgovarati nasamo? Upitao je Marku, ovaj put bez podsmijeha. Marko je pogledao prema staklenim vratima male sobe za savjetovanja. Možemo, rekao je. Ali da bude jasno, ja ne pregovaram. Ja samo govorim istinu. Službenica je diskretno ustala i otvorila im vrata. Ivan je krenuo prvi, kao iz navike, ali Marko mu je mirno stavio ruku na rub vrata i pustio ga da uđe bez tog sitnog rituala moći. Ta mala promjena ga je zaboljela više nego bi priznao. U sobi je mirisalo na toner i kavu iz automata. Na stolu je bila posuda s bombonima. Ivan je sjeo i odmah izvadio mobitel kao da se može uhvatiti za ekran i brojke koje je kontrolirao. Marko je ostao stajati nekoliko sekundi, zatim sjeo nasuprot njega smiren, kao netko tko je došao završiti posao, a ne započeti svađu. Dakle, Ivan je progutao knedlu. Što stoji iza ovoga? Tko ste vi stvarno? Odakle toliki novac? Marko je kratko pogledao kroz prozor. Vanjština grada se kretala, ljudi su hodali, a ovdje unutra vrijeme je stajalo. Zarađivao sam, rekao je, malo po malo. I ulagao, ali ključ nije u zaradi. Ključ je u tome gdje sam naučio šutjeti. Ivan se namrštio. Ne razumijem. Razumijete bolje nego što mislite, odgovorio je Marko. Samo ste navikli da se vama objašnjava polako, da biste imali vremena odlučiti kako ćete iskoristiti ono što čujete. Ivan je otvorio usta, pa ga zatvorio. Govorite o onom sastanku prije 23 godine. Govorim o onome što je došlo poslije, rekao je Marko. O ljudima koje ste uvjerili da stave svoje ušteđevine u sigurne projekte. O radnicima koji su ušli u vaše fondove jer ste im obećali stabilnost. O obiteljima koje su se raspale kad su isplate stale, a vi ste se u medijima pojavljivali s osmijehom i novim automobilom. Ivan je osjetio kako mu se lice zagrijava. To su bile tržišne okolnosti, procjedio je. Svi smo tada gubili. Marko je lagano nagnuo glavu. Ne, Ivane, neki su gubili, a neki su prebacivali teret na druge. Spomen imena, izgovorenog tako prirodno, presjekao je Ivanovu obranu. Otkud mi vaše ime? Marko se blago nasmiješio, ali bez radosti. Pa vi ste ga sami gurali na plakate, intervjue, konferencije, ali mene ne zanima vaše ime. Mene zanima zapis. Ivan se nagnuo naprijed. Kakav zapis? Marko je posegnuo u unutarnji džep jakne i izvadio tanku, iznošenu mapu. Nije bila luksuzna, nije bila dojmljiva, ali način na koji ju je položio na stol bio je kao da spušta nešto opasno. Godinama sam skupljao papire, rekao je. Ugovore, dopise, interne tablice.
Sve ono što ljudi potpisuju kad vjeruju da ih netko vodi. I sve ono što se prešućuje kad ih se pusti da potonu. Ivan je pogledao mapu kao da je zmija. Što hoćete napraviti s tim? Marko je zadržao pogled na njemu. Došao sam provjeriti nešto jednostavno, rekao je tiho. Jeste li vi još uvijek isti čovjek koji se smije kad netko kaže samo želim provjeriti stanje na računu? U tom trenutku Ivanov mobitel je zazvonio. Na ekranu je bljesnulo ime njegovog odvjetnika. Ivan je shvatio da netko već zna. I da se priča počela kretati brže nego što je mogao zaustaviti. Ivan nije odgovorio na poziv. Zaslon je utihnuo, ali težina imena koje je upravo vidio ostala je visjeti u zraku između njega i Marka. Godinama je bio naviknut da problemi dolaze s vanjske strane. Tržište, konkurencija, politika, nikada s ove strane stola. Ako je ovo ucjena, rekao je napokon glasom koji je pokušavao zvučati čvrsto, znajte da imate posla s ljudima koji se ne povlače lako. Marko je mirno sklopio mapu. Da je ucjena, već biste znali uvjete, odgovorio je. A ja vam nisam ponudio ništa. Ivan je osjetio nelagodu kakvu nije poznavao. Onda što je ovo? Ovo je kraj čekanja, rekao je Marko. I početak odgovornosti. Ustao je i prišao prozoru. Zagreb se prostirao ispod njih, uobičajen, ravnodušan. Znaš, nastavio je, 23 godine gledao sam kako se tvoj život širi. Novi uredi, nove investicije, naslovnice. I svaki put sam se pitao je li ikada stao i pomislio na one koje je ostavio iza sebe. Ivan je šutio. Po prvi put nije imao pripremljen odgovor. Nisam došao da te uništim, rekao je Marko. To bi bilo previše jednostavno. Došao sam da vidiš kako izgleda kad se moć i tišina zamijene mjestima. Vratio se za stol i lagano gurnuo mapu prema Ivanu. Ovdje je sve. Kopije su već na sigurnom. Ne kod mene. Kod ljudi koji znaju što imaju. Ivan je osjetio hladnoću niz leđa. No, što očekuješ da učinim? Marko ga je pogledao bez trunke trijumfa. Da ispraviš ono što još možeš, javne fondove, obitelji koje su ostale bez ičega, da preuzmeš odgovornost bez izgovora. A ako odbijem, upitao je Ivan, gotovo šapatom, onda će zasloni koje si danas vidio biti najmanji od tvojih problema, rekao je Marko. Istina ne treba dozvolu. Ivan je spustio pogled na mapu. Prsti su mu lagano drhtali. Znao je da mu je cijela karijera bila građena na uvjerenju da uvijek postoji izlaz. Sada je prvi put shvatio da izlaz ne vodi naprijed, nego natrag, prema svemu što je pokušao zaboraviti. Daću ti rok, rekao je Marko dok je ustajao. Ne zbog tebe, zbog njih. Okrenuo se prema vratima. I zapamti, dodao je, danas sam došao samo provjeriti stanje. Ne na računu, na savjesti. Kad su se vrata zatvorila, Ivan je ostao sam. Pogledao je još jednom prema mapi, zatim prema prozoru. Grad se nije promijenio, ali on jest. Prvi put u životu milijunaš je znao da novac više nije njegova najveća prednost. Ako vas je ova priča dotaknula, napišite u komentarima iz kojeg grada gledate ovaj video. Vaše poruke pomažu da se ovakve priče čuju dalje. Ako vam se svidjela, ostavite lik i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nove priče temeljene na stvarnim ljudskim dramama. Podijelite video s nekim tko voli snažne, realne priče koje ostavljaju trag. Vaša podrška omogućuje da nastavimo stvarati sadržaj koji ima smisla.